Mi smo uvijek bili ti koji su radili ustupke za druge. Za opće dobro. Zato ja vjerujem da je sad napokon došlo vrijeme da pokažemo svima ko smo i što smo. A odaziv? Kolega, uz dužno poštovanje ja ništa ne potpisujem. Taj film je baš čista slavonska, dobra, lijepa, plemenita duša. Tišine u filmu, kojih ima jako puno, toliko puno govore da moglo bi čak i manje teksta. Toliko su ispunjene osjećajem, toplinom, baš onako prekrasno, prekrasno. Univerzalna je priča, ako se preslika na druge kolektive, zapravo se dolazi do istog da zapravo mali, obični ljudi često znaju biti u borbi sa sustavom i na neki način prevareni, mislim da je to možda i prava riječ. Šta oni malo ne okopavaju oko škole i skupljaju lišće? Oni su školovani, normalno je da ne kopaju. Pobjedili smo! Mogu reći da je ta neka atmosfera zbornice, to je bilo bitno napraviti, da je pogođena. I ja mislim da ovako oni koji su gledali da imaju taj osjećaj da smo to pogodili. Vjera i nada, nekako kako god, što god u nešto vjerovao, ali moraš u nešto vjerovati. Pa makar i floskularno da će sutra biti bolji dan kad se probudiš. Evo, nekako tako. Ja vjerujem, to mi je recimo blisko sa Mirnom, to sam nekako prenijela. Mislim da su te žene, kao što je Reta spomenula sad na otvaranju filma, junakinje, da su hrabre i da bez obzira što one možda se čine da nisu i da puno toga kao kažu da ili prešute, mislim da u sebi imaju neku veliku snagu za izdržati to sve i veliko strpljenje zapravo što je važno reći. Lik kojeg ja tumačim, on je zapravo simbol svih tih kontroverznih poduzetnika, korumpiranih ljudi koji zapravo kvare ovo cijelo naše društvo, tako da jesam taj nekakav negativac u filmu, ali svaki film mora imati i tu ulogu kako bi zapravo Aretin lik došao do izražaja i sva ta njena muka i patnja. Topla priča o prosvjetarima, priča koja uči empatiji i kako izgleda kada nisi nastavnik, kada si tehničko osoblje, ono koje zapravo mora raditi u vrijeme štrajka. I nadam se da su ljudi izvukli neku pouku iz cijelog ovog filma. Drago mi je što je došao veći broj glumaca nego što smo planirali, jer su se glumci zapravo, s obzirom da se radi o jednom pravom slavonskom filmom, snimano u Đakovu, htjeli su doći i mislim da smo imali više vremena da bi ih došlo i više. Ovom prigodom samo želim najaviti da će takvih filmova biti puno i dođite u kino Slatina.